Dobrodošli na kanal Codex Militarija. Iza mene se nalazi podmornica Selen, jedna od 15 tipova 207 koje su izgrađene u 60-ima za norvešku mornaricu. 5 je ostalo u norveškoj službi, od kojih su 2 danas muzeja, 3 su rashodovane. 5 je kupljeno od strane Danske koja je koristila 4, a imala 1 za rezervne dijelove, a 5 je dano Poljskoj koja je također koristila 4, imala 1 za rezervne dijelove. U Danskoj su izašli iz službe 2004. godine, a u Poljskoj su služile do 2021. godine. Riječ je o dizel električnim podmornicama duljine 40 metara i sisnine oko 450 tona. Dakle, radi se o manjim obalnim podmornicama koje su Norveškoj i kasnije ovim drugim državama služile za obranu svog pomorskog područja. Naoružane su sa 8 torpednih cijevi od 533 mm, imaju 2 dizela snage 1100 konjskih snaga i 1 električni motor snage 1700 konjskih snaga. Brzina na površini je bila 10 čvorova, a zaronjeno 17 čvorova. Ovi brodovi su kasnije naslijeđeni u službi novijim modelima koji koriste i novije pogonske sustave, tako da su još tiše, a zahvaljujući svojim malim dimenzijama bilo ih je teže detektirati i kao takve bili su dobri lovci na druge brodove i podmornice. To je bila njihova primarna uloga, a koju danas obavljaju, kako smo rekli, noviji, moderniji brodovi. Pa idemo unutra da vidimo kakvi su bili uvjeti. Ono što je zanimljivo kod ove podmornice je da je ona 90. potonula pri Vuči i nakon toga je podignuta i kroz iduće 3 godine obnovljena i modernizirana, te je ponovno stupila u službu. Zanimljivo da je to jedan od 2 danska ratna broda koji su zapravo i imali nekakvu ratnu službu. Dakle, 2003. se nalazila ispred Iraka gdje je poduzimala misije osmatranja zajedno sa još jednom fregatom. Naime, njena obalna namjena je omogućila ovoj podmornici da dođe puno bliže iračkoj obali nego što su to mogle recimo američke podmornice, da tako prisluškuje iračke komunikacije. Inače, ako je u Baltiku temperatura unutar podmornice znala doseći 40 stupnjeva, u Perzijskom zaljevu to je bilo 60. Ovdje vidimo dosta dobar prikaz sonara kojim je podmornica raspolagala. Dakle, ovo je stakleni izrez, inače su bili pokriveni metalom. Ovdje vidimo akumulatore koji se nalaze na dnu podmornice, ukupno 80 tona akumulatora koji su omogućavali podmorsku plovidbu, a ovdje vidimo 8 torpednih cijevi koje zbog nedostatka prostora nisu mogle biti napunjene iznutra, tako da nije bilo rezervnih torpeda, već se njihovo punjenje moralo odviti na samoj pučini. Selen je podmornica sagrađena 1965. godine, no naravno modernizirana je tijekom godina, tijekom svojih 40 godina službe, tako da imamo i neke modernije ekrane i računala. Ovdje vidimo glavni periskop i glavni zapovjedni prostor, kao što vidimo vrlo uzak, podmornica ima samo 24 člana posade. Rekli su nam da je na brodu postojalo 2500 ventila i svi su morali biti na neki način kontrolirani. Ovo je jedna takva stanica za mehaničku kontrolu svih različitih kontrola koje brod ima kako bi mogao zaroniti i djelovati. Ovdje vidimo sonarsku stanicu i ovdje vidimo stanicu za mehaničku kontrolu pogona. Opet milion različitih komandi, morali se znati za svaku što znači. Zanimljivo, posada je spomenula i da su mogli servisirati čitav brod u plovidbi. Kaže, ne znam danas kako smo to uspijevali izvesti, ali u ono doba to je bilo moguće. Vidimo zapovjednu stanicu za upravljanje brodom. Vidimo neku vrstu kormila na podmornici. Ovdje vidimo pogonske strojeve, dakle 2 dizelska stroja koji su se koristili putem šnorkela. Zanimljivo, posada je rekla da zato što su akumulatori imali 80 tona i bili smješteni na dnu broda, oni su služili kao nekakvo sidro, tako da je plovidba na površini bila neugodna jer je donji dio bio stabilan, a gornji dio podmornice je plesao na moru. Zbog toga su preferirali ploviti ispod površine jer je ta plovidba bila puno mirnija nego ona na površini mora. I na samoj krmi podmornice vidimo kako se različiti pogonski sklopovi spajaju u jednu osovinu. I to bi bilo to. I evo, prešli smo most Oresund da bi došli u Švedsku.
I ovdje u Malmu vidimo podmornicu U3. Nažalost, ovo je sve što ćemo vidjeti od nje, zato što kako ispada, Šveđani su pogani koji slave Midsommer, ljetni solstici, kao i mnoge druge skandinavske nacije, i to znači da su muzeji zatvoreni dok oni imaju te svoje proslave. Tako da, nažalost, ništa od detaljnije ture kojom sam se nadao. Također u ovom muzeju postoji jedan vigen kojeg sam se nadao vidjeti, od kojeg sam pripremio neki materijal. To će pričekati neku buduću priliku. No, kad već vidimo ovu podmornicu iza sebe, recimo koju riječ o njoj. Podmornica U3 je konstruirana 1941. godine, 1943. je stupila u službu. Dakle, radi se o brodu iz Drugog svjetskog rata, temeljenom na njemačkoj tehnologiji. Budući da Švedska nije bila sudionik Drugog svjetskog rata, nije vidjela službu u ratu, što više točno ova podmornica U3 je služila kao školska podmornica za druge podmornice ovog tipa, da se posada pripremi za njihovo korištenje. Kao što vidimo, zanimljivo je da ima 2 propelera. Nakon Drugog svjetskog rata podmornice su uglavnom stavljene u skladišta i ova podmornica je modernizirana 52. kad je promijenjena oprema gore u kontrolnom tornju, znači stavljen je šnorkel, stavljen je detektor radara i još nekakva dodatna elektronika. No, to bi bilo sve. 64. je ispala iz službe i od toga dana služi kao muzejski primjerak. Ono što je zanimljivo je da je 6 podmornica ove klase modernizirano u 60-ima, 62. Na način da je otpilan čitav zadnji dio trupa i zamijenjen sa novim strojevima i novim jednim propelerom, tako da je prednji dio ostao skoro isti, naravno moderniziran sa modernim torpedima i potrebnom elektronikom, no u velikom dijelu je ostao isti i komandni most, no stražnji dio je bio odbačen i navaren je potpuno novi i 6 takvih podmornica je nastavilo službu još neko vrijeme u švedskoj mornarici. Što se veličine ovih podmornica tiče, opet imamo klasu od 40 metara, dakle radi se o obalnoj podmornici koja nije namijenjena za plovidbu oceanom i kao takva pogodna je za Baltičko more, primarno ratište koje je Švedska gledala tijekom hladnog rata, kad je ova podmornica bila aktivna. No, kao takva ubrzo je zamijenjena, kako smo rekli, novim tipovima. I to bi bilo to. Na ovaj pomalo razočaravajući način završava kratka turnija Kopenhagena i Malma, no nadam se da će u budućnosti se moći vratiti recimo u Švedsku i razgledati njihov čuveni brod Vasa. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, pretplatite se da ne propustite budući sličan sadržaj. Nadam se da se uskoro opet vidimo.